Danas ćemo napraviti jednu malu varijaciju koja je naizgled sitna, ali zapravo veliki, veliki utjecaj na efekt. Znači, ako sjedite na jastuku na meditaciju, super, sjednite najugodnije što možete, lotus, polulotus, bilo kako možete, ovako kao što ja sjedim. Ako ste na sjedalicama, samo nemojte držati prekrižene noge. Znači, držite ih paralelno. Tipično, mi zagovaramo ovdje tradicionalni pristup koji kaže da se u meditaciji ruke drže ovako. E, danas ćemo napraviti malu varijaciju. Danas ćete ih spustiti na noge. To je drugi smjer. Znači, kad držite ruke ovako, zapravo se otvarate prema komunikaciji, prema gore, što je najčešće ono što želiš. Kad staviš ruke tu, to djeluje uzemljujuće. Znači, ako ćete doma meditirati zato što vas je pojeo stres i svašta vam se vrti po glavi, preporučam ovu verziju. A kad meditirate zato što želite razgovarati sa svojim višim ja, onda ovu verziju. Znači, spustit ćete ruke tu, stavite jezik na gornji dio usne šupljine, na nepce. Ispravite kičmu koliko možete, da se ne naprežite previše. I napravit ćemo tri duboka udaha sa glasnim izdahom. Znači, još jedan. I još jedan. Samo ćemo brzinski napraviti provjeru cijelog tijela. Znači, opustite stopala, pa podkoljenice, pa nadkoljenice, pa stražnicu, pa donji dio leđa, pa gornji dio leđa, pa trbuh. Tu se možete malo zaustaviti i osjetiti baš kako vam se trbuh pretvara u mlohavu kašu. Pa opustite prsi, ramena, probate ih spustiti 2 cm ako ide, ako ne, nema veze. Pa vilicu, samo nježno prislonite zube o zube, ne stišćete zube. Provjerite vam jezik još uvijek na pravom mjestu. Pa opustite usne, obraze, oči. Obratite pažnju da li ima neke tenzije oko očiju. Ako ima, samo napravite malo, malo veći pritisak. Znači, malo čvršće spustite kapke. Pustite ih nekako da sjednu ko roleta. Pa onda opustite čelo i omekšate cijelo lice. I samo malo pratite svoj dah. I uživajte u tišini. Trenutno se od vas ništa ne očekuje, ništa ne pita. Ništa ne morate ni usvojiti, ni zadržati, ni otpustiti. Jednostavno dopustite da ovaj trenutak bude takav kakav je. Izbacite iz misli i prošlost i budućnost. Evo, samo sami sebi poklonite 10 sekundi mira i tišine. I sad pronađite u sebi točku tišine. Pronađite unutar tijela mjesto gdje je mir, gdje je tišina. I sjednite malo u to mjesto. Primijetite kako je tu i toplo, i sigurno, i ugodno. Samo dopustite sebi malo te njege. Malo odahnite. I onda kad ste spremni, polako pustite svoje osjete natrag u vanjski svijet. Osvijestite gdje ste i što tu radite. Otpustite sva očekivanja. Malo proteljete ruke. I umijte se.
Namaste.